U Čepinskom Vladimiru Nazoru danas je sve bilo znanstveni fokus. Čak i malo manje znanstveni predmeti poput jezika, glazbe ili likovnog bili su u službi znanstvenih istraživanja. Održan je po prvi puta festival znanosti, a kojemu je tema bila Život je svuda oko nas. Ja sam sa nastavnicom iz hrvatskog i sa nastavnicom iz povijesti, kao i također sa našom pedagoginjom Melitom, smo napravili plakat riječi koji život znače i tako smo latinske poslovice spojili sa našim sadašnjim životom, točnije kako nam latinske poslovice mogu pomoći u životu. Sa svojom učiteljicom Antonijom Katić smo istražili o bunarima koliko ih je, ako ih ljudi imaju, za što ih koriste, i sa učiteljicom Željkom Pavdenović smo isto snimali pjesmu o bečarcima, pa eto, to ćemo vam danas sve predstaviti. Stari bunar uvijek samo pišo. Ja sam za festival znanosti radila s učiteljicom plakat koji se zove Biljka i život. Što si naučila za festival znanosti o biljkama i o životu? Zašto su biljke recimo važne za život? Biljke su za život važne zato što su ljekovite i zato što imaju ljekovita svojstva za život čovjeka. Za festival znanosti učenici osnovne škole Vladimir Nazor imali su tako i priliku naučiti brojne stvari koje nisu dio njihovih predmeta. Bila je tu i radionica Život je pokret, u okviru koje su se mogli dobro zabaviti te naučiti kako bolje učiti, ali i osnove znakovnog jezika. Na primjer ćemo raditi o znakovnom jeziku, kojima slušati, dobro jutro, laku noć. Ovo je hvala. Ovo je slušati. Gledati i pričati. Jednostavno su bili mali znanstvenici koji su istraživali, proučavali vrijednost vode, rast biljaka, vrijednost i važnost fotosinteze. Onda su radili o tome, vidjet ćete kako je pokret važan za život. Učenici su istraživali riječi u životu, pjesme naših pisaca, pjesnika. I tako, svašta lijepog su napravili. U Čepinskoj školi kažu kako se trude promovirati znanost te poticati STEM među svojim učenicima, te kako je i današnji festival znanosti odličan primjer kako ih motivirati i animirati. Nije tako jednostavno, ali je djeci zanimljivije kad se ubaci nešto tako i onda ih tako i pridobijemo za tu znanost, da se nekako otvore prema toj znanosti kada ih ubacimo tako zanimljive elemente. Inače, glavni cilj festivala znanosti je približiti znanost javnosti, informirati ih o aktivnostima i rezultatima na području znanosti, poboljšati javnu percepciju znanstvenika te motivirati mlade na istraživanje i stjecanje novih znanja.